Dakle, zadnja dva dana svjedočimo napisima u medijima koji govore o novom ozbiljnom problemu u Vladi. Koji govore o tome da se jednoj ministrici prijeti. Ali ta ministrica o tome ne obavještava policiju, nego o tome govori putem medija. Situacija je u najmanju ruku sumnjiva, tim više što se u jednom od tekstova spominjalo da je osoba koja prijeti ministrici, članici Vlade, nitko drugi do posebnog savjetnika predsjednika Vlade Republike Hrvatske, dakle do posebnog savjetnika Andreja Plenkovića. Ovo se mora raščistiti. Javnost mora znati o čemu se ovdje radi. I upravo je zbog toga jako dobro da ćemo sutra u Saboru imati prilike raspravljati o osnivanju istražnog povjerenstva koje bi se trebalo baviti upravo europskim fondovima, pritiscima na one koji rade na dodjeljivanju sredstava iz europskih fondova i o institucionalnom okviru koji evidentno u Hrvatskoj ne funkcionira. Prošlog tjedna smo mogli čitati o jednom takvom primjeru, slučaju fondova, odnosno slučaju dodjele sredstava na području Petrinje, gdje je postupak proveden po načinu najbrži prst, a onda je sve obustavljeno, iako su neki poduzetnici već dobili rješenja, već dobili odluke i počeli na temelju sredstava koje su očekivali provoditi određene poslovne aktivnosti. I tu se, nažalost, moram vratiti na onu priču o tome da Hrvatska doista sa ovakvim ponašanjem Andreja Plenkovića i njegove ekipe postaje slučajna država, a Hrvatska slučajna država niti je bila, niti ikad smije biti. Očekujem sutra vrlo otvorenu raspravu o istražnom povjerenstvu vezanom uz europske fondove i očekujem sutra da vladajući shvate da ovo istražno povjerenstvo nije predloženo kako bi bilo tko na njemu zgrtao političke poene, već da riješimo i otkrijemo stvari koje u Hrvatskoj danas očito ne funkcioniraju. Od ministarstva, preko SAFO-a, pa nadalje, postojali su politički pritisci, postojala su politička upletanja, nažalost danas postoje kazneni postupci. Od ministrice Žalac bivše, pa nadalje. Evidentno je da nam ovako istražno povjerenstvo treba i evidentno je da nam treba potpuna promjena sustava raspolaganja sa fondovima Europske unije, jer oni danas u Hrvatskoj nisu ono što bi trebali biti, a to je motor razvoja ove zemlje. Nema natječaja iz onih postupaka kao što je recimo Fond solidarnosti, gdje su sredstva stavljena na raspolaganje Republici Hrvatskoj, mi naprosto nismo u stanju, ne znamo ili ne želimo iskoristiti novac koji nam je dan da bi se našoj zemlji, našim ljudima pomoglo da žive bolje. To treba raščistiti, o tome treba otvoreno razgovarati, to treba istražiti i u konačnici način rada mora biti promijenjen. Novac mora doći do onih kojima je stvarno potreban, a politika u tome ne smije imati prsta. Dobro, kad kažete da vam je sumnjivo da ministrica ovako istupa putem medija, možete malo ono biti precizni, što ste mislili? Ako je nekom upućena prijetnja, onda je logičan način postupanja u tom trenutku, ako si tu prijetnju doživio ozbiljno, da se javiš policiji. Da policiju o tome obavijestiš ili državno odvjetništvo, da kažeš od koga si dobio takve prijetnje, na koji način, i da zatražiš pokretanje postupka, a onda, ako se radi o doista ozbiljnim prijetnjama, osoba koje su upućene treba imati zaštitu da bi mogla nastaviti raditi svoj posao odgovorno i sigurno da ako doista zakonito postupa, može nastaviti raditi onako kako bi trebalo. Međutim, ovdje, kada već spominjemo ministricu, zanimljiva je priča da s jedne strane je posao oduzet Omega softveru, nemam ništa protiv toga, ali s druge strane je dodijeljen, ako se ne varam, FINI, kojom ga je onda opet pod zanimljivim okolnostima dala pod izvođaču. Dakle, pitanje je da li se ovdje radi o ministrici koja doista postupa zakonito ili se iz jednog HDZ-ovskog klana posao prebacuje drugom.